Nekad ti ne treba veliki plan. Dovoljna je jedna ideja, malo boje i trenutak u kojem kažeš hajde da ovo uradim po svom. Odlučila da započnem. Ovaj video je o promjenama koje ne idu uvijek iz prve, o bojama koje drugačije izgledaju danju i noću, o tome koliko svjetlost, umor i osjećaj utječu na naše odluke. Vodim vas kroz jedan zid, dvije nijanse, puno rada i mali trenutke koji na kraju čine dom. Ako volite realne vlogove, kućne projekte bez savršenstva i priče iz svakodnevnog života, ostanite sa mnom. Danas krećemo od potpunog haosa. Praznim kuhinju, stvari na sve strane, ali sa razlogom. Vrijeme je za farbanje zida u novu boju i prvi korak je napraviti prostor za rad. Danas sam odlučila da započnem svoj novi projekat. Želim da obojim ovaj kuhinjski zid u drugu boju. Prvo što ću da uradim je da ću da očistim zid od eventualnih nečistoća, masnoće i tako dalje. A nakon toga ću prvo da nanesem emulziju ili primer podlogu za tu farbu. Koristit ću boju za beton koju ću sama napraviti isto kao što sam i ovu pravila sama. Tako da krećemo. Za skidanje nečistoća ću koristiti ovu spužvicu iz DM-a s obzirom da bi se ona najbolja pokazala za uklanjanje ovih masnih mrlja oko šporeta. Potrebno je samo da je ovako nakvasimo običnom vodom i da pristupimo čišćenju. Inače, moram da kažem, za one koji ne znaju, boja za beton je periva boja koju možete slobodno da koristite u kuhinji i bez problema da je perete, čistite. Doduše, ja ne koristim neka sredstva veoma jaka. Ono jedino što koristim, to je deterdžent za posuđe, ocat i soda i ove spužvice, od kako sam njih otkrila, ne koristim zaista ništa drugo za ove zidove, jer ono baš očiste i te nečistoće, masnoće i mirise i sve. I spominjala sam to sam isto zaboravila da kažem, ne znam za ove nove gledatelje, ove spužvice iz DM-a, čarobne, kako sam otkrila,
Znači, ja doslovno cijelu kuhinju sa njom čistim. Znači, ništa ne može tako lako, lijepo da očisti te masnoće, one oko ručkica i ne znam koje vidimo svakodnevno zbog toga. Ako se kuhinja stalno koristi, znate kako već, to ne može nikada bude potpuno čisto. Sa ovim spužvicama to čišćenje ide veoma brže. Dovoljno je samo da je nakvasimo, ovako samo znači pređemo preko cijele površine i samo to prebrišemo sa nekom krpom vlažnom, Trolex i tako dalje. Nakon što sam cijeli zid očistila sa ovom čarobnom spužvicom, sada ću da malo presušim, prebrišem, malo ću sačekati da se malo prosuši i onda ću nanijeti emulziju. I dok čekam sada da se ova emulzija osuši, trebalo bi nekoliko sati da se suši, da to dobro upije. Ja ću da ovaj frižider izmaknem i iza također isto, pošto mi ima dio neofarban. Nakon čišćenja nanosim primer. Ovo je korak koji se često preskače, ali meni je jako bitan jer zid kasnije ravnomjernije primi boju. Tako. Zatim lijepim zaštitnu traku da bih izbjegla prljanje i dodatno skidanje lajsni. Sama sam kod kuće i iskreno nije mi se dalo skidati ih, iako ću kasnije shvatiti da sam možda trebala. Kad sam miješala boju, znala sam da će potamniti kad se osuši, ali nisam razmišljala o svemu ostalom, o svjetlosti, strani svijeta, položaju prozora, dnevnoj i noćnoj rasvjeti. Ova svjetlija nijansa na plastičnom poklopcu zapravo je bila bolja opcija od ove ispod. Ali neke stvari se izgleda najbolje nauče na teži način. Vidjet ćete kasnije. Benjo, ne vidio će li valjat? Mislim, ako ne bude valjalo, gotovo je. Dok se osuši, znaš, bit će malo jača boja. Pa to sam i htjela, sine, da bude neutralno ko boja kamena. Dok je boja bila još vlažna, iskreno baš mi se dopala. Ali znala sam da ću morati preći još barem 2 puta. Selamun aleyküm.
Alaikum salam. Hoćeš to? Ja. Hoće. Suprug dolazi sa posla, snima par kadrova dok radim i skida utičnicu da mi olakša farbanje. Komentariše kako bi bilo super da sam skinula i lajsne, jer ću sada imati dodatnog posla oko čišćenja. Viš kako će biti lijepo, mašo. Nakon što sam sačekala da se posuši prvi sloj boje, evo sada sam upravo krenula da farbam drugi put i najvjerovatnije da ću morati još jednom da ofarbam. Odnosno treći put, 3 puta ukupno. Prošli put kada sam farbala sa onom kadulja zelenom bojom, tad sam morala 4 puta preći. Ali to je istog razloga pretpostavljam jer prije nije bilo betonske boje, bio je samo zid. Tako da sada malo manje upija jer već ima iza sloj te boje za beton. I manje upija ova. Zaboravila sam također da kažem da ako miješate sami boju, morate da budete oprezni jer ispočetka boja bude onako dok je mokra, ona bude svjetlija. A kako se suši, ona bude malo tamnija. Evo sad ću vam pokazati jedan primjer kako to izgleda. Možete vidjeti osušenu boju, a ovdje mokru boju, vlažno. Evo vidite. Koja je razlika. Ali čišćenje mi u tom trenutku uopšte nije bilo ni na kraj pameti. Čim sam upalila noćno svjetlo, boja mi se nikako nije svidjela. Suprugu i sinu jeste, barem tako kažu. Nakon sušenja skidam zaštitne trake, čistim i vraćam stvari na mjesto, do duboko u noć. Odlazim na spavanje sa mišlju da ću sačekati jutro i vidjeti kako će mi tada izgledati. Svjetlovnike ovdje promijeniti, stavit ću to nijanse. Dobro. Već ću. Vodi me, ljubavi.
Međutim, naredni dan ja sam već unijela kantu za miješanje boje. Napravila sam novu nijansu, skinula lajsne, utičnice i odlučila, idemo iz početka. Ovo je boja koju sam htjela. Ova boja je dosta toplija od one koju sam ja zamišljala, tako da ću sad, nadam se da ću uspjeti. Sačekala sam da suprug ode na posao, sin kod jeda na konak i bacila se na posao. Ovo je boja kojom sam farbala. Tako izgleda na zidu. Vidite? Ona je lijepa, ali nije to što sam ja željela. Željela sam da dobijem ovu nijansu, to jeste neka bež nijansa sa primjesom zelene i smeđe. Onako kao da izgleda kao neki kamen ili eto kako da vam objasnim. Zato ću ja sad iskoristiti ovu svoju boju prije što sam farbala kuhinju. Sad ću pomiješati sa ovom da bi dobila ovo. Kod mene je opet haos. Skidala sam ove lajsne. Pripremila boju. Ovdje su primjeri. Vidite ovdje kakva je boja prije bila. Ova je sada. A sada ću da farbam u ovu. Tek kad sam bila na pola, poslala sam suprugu sliku uz pitanje je li ok ova. Rekao je da mu je bila dobra i prethodna, ali da mu je i ova lijepa. Nakon farbanja, sušenja i čišćenja, vraćam sve na svoje mjesto. Lajsne i zamislite, utičnice sam sama vratila na zid.
Te večeri sam posmatrala boju i dopala mi se. A naredno jutro, dok sam pripremala obroke, dopala mi se još više. Tog podneva otišli smo u moj rodni grad Živinice u ZH Zolu, kako bih dodala još jednu biljku u kolekciju, takozvani decembar. Sestra Dženana mi je prenijela pozdrave od jedne radnice koja gleda moje vlogove, ali kaže da me još nikad nije vidjela tamo. Znala je sve biljke koje imam upravo iz mojih videa i to mi je baš uljepšalo dan. Moram pohvaliti njihov vrtlarski odjel, sve biljke koje sam tamo kupila uvijek su bile zdrave. Često navraćam i preporučujem i vama. I da, ovo nije reklama. Preuzeli smo i novu seđadu, o kojoj sam vam ranije pričala, a Kasmina nas je opet počastila slatkišima.
Lijepa maša. Baš je onako dobra. Taj dan smo posjetili i Bosfor stil Živinice, kako bismo preuzeli nove zebra zavjese. I prethodne smo tu kupili, ali su se nakon 4 godine pocijepale zbog jakog sunca na južnoj i zapadnoj strani kuće. Ovo možeš ti, Karmine. Evo ti, prepuštam ti ovo. Jesu ih upakovali. Dobro, evo vidiš Jesu ljepši. kako smo izmjerili. To bi Sad je bilo ovo, ta tam sljedeća, trebaš vidjeti. Ne, to je tamo garderobe, ovo je sljedeća. Baš su fine. I trebali smo ovako odmah bijeli, ali eto, ne znam ja zašto nismo. Jel da? Ti si Mislim da, sivi. ja, zato što sam tad tepihova drugačije boje. Znači, ja išla spram tepihova. Žljaknici. Možda sam još novo trebala, ha. Dobro. A dobro, nije ima. Vidi kako je lijepo naš. A jeste još i dosta. Ajoj. I znaš šta, nisu mi se ono pokupile kove, ono.
Nešto su ljepše, pa dobro, ko ove Miki, ove sunce ba spržilo. I ove sodnje, istili to sve, isti fazon. Samo što sunce ba spržilo. I ove će vidjeti. Ne vidim, jesu stale, prave, lijepo. Dobro, ja. I don't think so. No, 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 no. I don't think so. No, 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 no. It's never, ever, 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 ever gonna happen. I na kraju večere zna se šta ide. Kafa. Hvala vam što ste bili dio još jednog mog dana. I da malo skine sosa i 3 do 4 minute. Ako ostavite previše